Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju koju donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Zasjedali splitski gradski vijećnici. Glavne teme osnovna škola Žnjan Pazdigrad i Spaladium Arena. Ministar turizma Gari Cappelli u radnom posjetu Imotskoj krajini. Sa Splitsko-dalmatinskom županijom potpisan ugovor vrijedan preko 300 tisuća kuna. HSS-ove organizacije Splita i okolice objavile da prestaju s radom. Nakon pada proračuna i usvajanja privremenog financiranja, prva sjednica Gradskog vijeća grada Splita u ovoj godini održana je u četvrtak. Splitski gradski vijećnici jednoglasno su usvojili prijedlog odluke o osnivanju osnovne škole Žnjan Pazdigrad, čija bi gradnja trebala biti završena do 15. lipnja ove godine. Najoštrija rasprava bila je oko slučaja Spaladium Arene, jer je arbitražnim pravorijekom utvrđen raskid ugovora o javno-privatnom partnerstvu između grada Splita i sportskog grada TPN-a, prema kojem sve obveze TPN prelaze na grad Split. Splitski vijećnici ogorčeni i zajedno s ostalim čelnicima grada zauzeli stajalište da ugovor nije raskinut. Čeka li grad Split ipak duga pravna bitka? Više pogledajte u prilogu. Na sjednici Splitskog gradskog vijeća raspravljalo se o odluci osnivanja osnovne škole Žnjan Pazdigrad koju su jednoglasno podržali svi gradski vijećnici. Povijesna je to odluka nakon više od 20 godina čekanja. Za privremenu ravnateljicu imenovana je Antonela Petrić, koja je ujedno ravnateljica osnovne škole Trstenik. Pa evo, ovo bi rekla da je neki povijesni dan za grad Split, jer nakon 20 godina osnivamo jednu osnovnu školu. I evo, čestitam svima koji su sudjelovali u ovome, roditeljima koji su doveli do ovoga, a evo i ovoj gradskoj upravi, mada evo da je slušala naše prijedloge, bili bi ovdje godinu dana ranije i mogao bi evo gradonačelnik i otvoriti godinu dana ranije u školu. Burno je započelo sa izjavama vijećnice Puljak na račun gradonačelnika, koja je uz to još kazala i kako su roditelji zabrinuti zbog početka rada škole. Odnosno, zanimalo je hoće li se sve stići napraviti do rujna, jer su predupisi predviđeni da budu u školi Mertojak ili Trstenik. Obzirom da ste glasali protiv proračuna i kad je škola bila u pitanju, ja očekujem da ćete i danas glasati protiv ovoga, pa je vaše pitanje prilično neumjesno. Da li ćemo sve stići? Pa vi ste nastavili u poziciju zbog prijenog financiranja da opet tu imamo problema, jer sigurno povjerenik kad dođe neće imati te ovlasti i bit će problem i samoj službi ovdje će, s kim će se konzultirati. Pa vi je samo tija kad ste već pohvalili kako je nakon 20 godina smo dobili školu, da to sigurno po vašim glasanju nije zahvaljujući vama i vašoj stranci. Osnovna škola Pazdigrad trebala bi biti završena do 15. lipnja i do tada bi trebala imati i osnovne okvire, tajnika, službe i pravilnike. Gradonačelnik Baldasar kazao je kako su u natječaju za nabavku opreme škole. Radi se 8 milijuna kuna, ali ta će odluka morati čekati novog gradonačelnika jer zbog privremenog financiranja, kazao je Baldasar, to ne mogu potpisati. Nakon usvojene ove točke uslijedilo je glatko usvajanje prijedloga odluke o provođenju postupka stavljanja izvan snage, detaljnog plana uređenja sjeverozapadnog područja Visoke uz Vukovarsku ulicu. Oštro je bilo na idućoj točki izvješća o TPN-u informacija o arbitraži u slučaju Spaladium Arene, prema čemu je ugovor o javno-privatnom partnerstvu između sportskog grada TPN-a i grada Splita raskinut, a obveze TPN-a prelaze na grad Split. Znači, zanima me gdje je taj ključni trenutak, gdje je taj papir, dokument iz kojeg je razvidno da dugovanje TPN-a prelazi na grad Split. Bez toga dokumenta, tog papira, ova arbitraža je neutemeljena. Sve ovo i cijeli ovaj cirkus i gluposti i potencijalni veliki problemi su nastali zato što je netko potpisao, odnosno znamo i tko, potpisao aneks ugovora kojim je praktički stavio grad u poziciju dužnika. Gradska pravnica Slavica Radić kazala je kako je činjenica da je došlo do kršenja ugovora, ali izjavu o raskidu grad nikad nije dao. Vijećnicu Puljak zanimalo je što je s garancijom banke, koja prestaje važiti 30 dana od dana uporabe, budući da uporabna dozvola ne postoji. Grad je nije aktivirao, a bila je na 10 milijuna kuna. Baldasar se uključio u odgovore i pozvao u pomoć vladu da ne zatvara oči pred problemom. Cijelo vrijeme mi se sami borimo u jednom postupku u kojem nismo sami i nismo sami dovedeni u tu situaciju. Naime, pored nas postoji i Vlada Republike Hrvatske, odnosno država koja nas je zajedno s nama ušla u ovaj posao i koja je
potpisala ugovor sa gradom i koja je 50% obaveza plaćala najamninu i koja bi imala i dalje obavezu da bude s nama. U raspravu se uključio i vijećnik Jure Šundov, koji je kazao kako s arbitražom utvrdilo da je ugovor između TPN-a i grada Splita raskinut, a na zamolbu grada i sam je svjedočio, kazavši kako nije moguće rješavanje arbitražom i redovnim sudskim postupcima, jer je ovo izvanredna situacija. Ovaj problem se jedino, kazao je, može riješiti u sinergiji grada, vlade, TPN-a i banaka. To je jedan problem veliki, nije on problem takav da je zanemariv i ni za grad Split, ni za Republiku Hrvatsku, ni za banke. Dakle, riječ je o više desetaka milijuna eura. Splitski gradonačelnik Ivo Baldasar najavio mogućnost trajnog zatvaranja arene jer stvara velike gubitke, a postoji mogućnost da dođe i do arbitraže u Beču, što će gradu stvoriti velike troškove. Također, Baldasar je kazao i da će Splitska gradska uprava pokušati tužbom osporiti arbitražni pravorijek, koji je Hrvatska gospodarska komora donijela krajem studenoga prošle godine u vezi sa Spaladium arenom, a kojim će pokušati osporiti ukupni legitimitet te arbitraže. U Prološcu je održan sastanak Turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije i čelnik ljudi Imotske lokalne samouprave, na kojem su bili ministar turizma Gari Cappelli i župan Zlatko Ževrnja. Tom prilikom potpisan je ugovor o prijenosu 307 tisuća kuna s Ministarstva turizma na Splitsko-dalmatinsku županiju u svrhu organiziranja medicinskog tima za vrijeme turističke sezone. Gotovo 307 tisuća kuna Splitsko-dalmatinska županija dobila je od Ministarstva turizma za sufinanciranje timova hitne medicinske pomoći. Turistima je izuzetno važna sigurnost u izboru destinacije, a Splitsko-dalmatinska županija sa svojim pojačanim timovima hitne pomoći dodatno podiže razinu sigurnosti. Turisti kad određuju neko mjesto svog odmora, sigurnost u najširem smislu je izuzetno bitna kad, znači, biraju svoje mjesto odmorišta, tako, odnosno odmora. Tako da i ovaj iznos svakako će doprinijeti toj sigurnosti naših gostiju. Tijekom godine, evo 2016. protekle, našu županiju je posjetilo negdje oko 2 milijuna i 700 tisuća turista, koji su ostvarili negdje približno 15 milijuna i 200 tisuća noćenja i to je zaista jedno od najboljih turističkih godina unatrag 35 godina Hrvatske, znači još iz vremena Jugoslavije. Vidimo i ovoj godini da ćemo imati također uspješnu turističku sezonu, ali moramo napraviti sve što je u našoj mogućnosti da podupremo razvoj turizma. Iza lokalnih izbora ove godine kreće osnivanje turističke zajednice Imotske krajine. Sada postoji jedan ured u Imotskom, a u cilju razvoja Imotskog kraja osnovala bi se nova turistička zajednica koja bi zastupala 9 općina. Ovdje konkretno u Imotskom kraju i što se tiče turizma i turističkih projekata, mi smo u nedavnoj prošlosti završili uređenje Modrog i Crvenog jezera, tu smo uložili oko 2 milijuna kuna, pomažemo i brojne druge projekte i brojne druge manifestacije, tako da smo na tragu jednog zaista lijepog događaja, a to je da se u skoroj budućnosti dogodi utemeljenje jedne turističke zajednice za svih 9 jedinica lokalne samouprave na ovom širem Imotskom području, jer sad funkcionira samo turistički ured u gradu Imotskom, što je nedostatno za kvalitetan razvoj turizma u svih 9 jedinica lokalne samouprave. I tu smo zaista naišli na puno razumijevanje svih čimbenika, a i gospodina ministra. Jest da sad na kontinentu ostvarujemo negdje možda 4% svih prihoda od turizma, međutim, Hrvatska se pozicionirala u turističkom smislu na karti svijeta Europe. Ona postiže u tom segmentu rezultate. Vidjeli ste više puta da sam ja počeo govoriti o turističkoj godini, a to jest Hrvatska se pozicionirala. Hrvatska ima u prvom mjesecu 16-17% više gostiju nego prošle godine u ovo doba. Dakle, Hrvatska ima zadnja dva mjeseca prošle godine cirka iznad 25% više gostiju turista nego godinu dana prije toga. Dakle, govori se o cjelogodišnjem turizmu. Da bi cjelogodišnji turizam funkcionirao, naravno, još smo mi daleko od toga, ali ovo je jedna od priča razvoja hrvatskog turizma, integracija upravo ovog kontinentalnog dijela sa morskim dijelom.
Ministar je u Prološcu ponovio kako se ide u nekoliko izmjena zakona. Jedan od njih je i Zakon o boravišnoj pristojbi, koji bi u saborsku proceduru trebao u srpnju, a na snagu bi stupio sljedeće godine. Ministarstvo turizma bi odredilo minimum i maksimum 7, odnosno 21 kunu, a na lokalnim turističkim vijećima je da odrede u tom rasponu. Dakle, imat će, mogu reći, pa skoro 100% više sredstava sljedeće godine kroz 2018. Dakle, to su sredstva koja će boravišna pristojba biti povećana za 2018. Dakle, od 1.1.2018. I to je jedan pristup koji ćemo mi ići, da će, dakle, decentralizacija sredstava, turističkih sredstava županijama i gradovima, i tu ćemo im sigurno moći itekako pomoći, jer to će biti prvi veliki iskorak nakon, ne znam, 20 godina, ako mogu tako reći, povećanja boravišne pristojbe, ali ona će biti, morati biti korištena namjenski, a ne za bilo što, dakle prvenstveno za razvoj dobrih upravljanja destinacijom, upravo sličnih destinacija kao što je Imotski. Jedna od važnih poruka poslanih iz Imotske krajine je ravnomjeran razvoj turizma. Pa mislim da ćemo na taj način jedan veliki iskorak uspjeti napraviti u sljedećih godinu dvije, od kvalitetnih financiranja, decentralizacije sredstava, većih sredstava lokalnim zajednicama. Mi ćemo malo isto i korigirati onaj odnos koji ide što se tiče centralnog ureda turističke zajednice, županija i tako dalje. Dakle, jedan još dodatni dio sredstava i što se tiče nautičkog turizma, drugačiji odnos koji će se raspodjele sredstava što se tiče korištenja sredstava za nautički turizam, isto tako ćemo korigirati, tako da ćemo dosta veći dio sredstava dati mogućnosti da decentralizacijom na terenu vi, dakle župane i svi oni na terenu, možete doći konačno do kvalitetnih sredstava, ali da vi odlučujete. Dakle, decentralizacija sredstava i odlučivanja terenu, jedinicama lokalne samouprave i regijama. Kakav duh vlada u kraju koji je demografski i gospodarski devastiran, dovoljno govori podatak da je u zadnje dvije godine financirano više od 30 bazena za privatne iznajmljivače u Imotskoj krajini. Točnije, 10% svih financiranih bazena u dvije godine. Organizacije HSS-a u Dicmu, Klisu, Makarskoj, Milni, Podbablju, Selcima, Sinju, Solinu, Splitu i Vrgorcu prestale su s radom. Na konferenciji za medije u Solinu čelnici sad već bivših HSS-ovih ogranaka u Splitsko-dalmatinskoj županiji kao razlog svojevoljnog raspuštanja naveli su neslaganje s metodama vođenja stranke kojima se služi trenutačni predsjednik Krešo Beljak. Povodom donošenja odluke o privremenom financiranju grada Splita za prvo tromjesečje ove godine, Platforma Doma mladih u srijedu je u Infozoni održala konferenciju za medije, na kojoj je uputila apel splitskom gradonačelniku Ivi Baldasaru. Smatraju kako će teret privremenog financiranja najviše osjetiti organizacije civilnog društva koje djeluju u području kulture, mladih i socijale, jer ne znaju hoće li od grada dobivati novac ili ne. Jedan od najvećih strateških projekata Hrvatske simbolično je nazvan Živa sila. Riječ je o gradnji 4 elektroenergetska objekta na području Sinjske krajine, ukupno vrijednih oko 1 milijardu eura, iza kojih stoji privatni kapital. Izazvalo je to buru nezadovoljstva lokalnog stanovništva. Mještani Hrvaca protive se gradnji samo jednog od objekata plinske elektrane na Peruči. Nakon što je aktualni predsjednik Hrvatske seljačke stranke Krešo Beljak u rujnu prošle godine zbog navodne opstrukcije izbornog procesa suspendirao Marijanu Petir, kap koja je prelila čašu za članove HSS-ovih organizacija bile suspenzija Nenada Matića, predsjednika Zagrebačkog ogranka HSS-a. Novi je to udar na unutarstranačku demokraciju, tvrde šefovi općinskih, gradskih i županijskih organizacija HSS-a, pa su njih 10 u Splitsko-dalmatinskoj županiji svojevoljno odlučili prestati s radom, kako bi tim činom izrazili svoje neslaganje s aktualnim vodstvom stranke. Ubrzo nakon što je gospodin Beljak uspostavio kontrolu i vlast u stranci, zapravo je izvršen na jedan način puč u HSS-u. To nije teška riječ, cijeli niz je dokaza za to. Ključna je bila odluka o koaliciji za predstojeće parlamentarne izbore. Mi ne osporavamo, naravno, stranci da se udružuje na državnoj razini ni lijevo ni desno, međutim osporavamo način kako je to izvedeno, po jednom diktatu, po jednoj samovolji, bez uvažavanja mišljenja temeljnih organizacija. Suspendirao nam je Marijanu Petir, jednu od zapravo ikona HSS-a novijeg doba,
I na taj način poručio da želi zapravo HSS krenuti sa svog izvornog radičevskog puta, sa jedne demokršćanske orijentacije, na jednu ne socijaldemokratsku, nego na jednu ultralijevu, totalitarnu i autokratsku po principu Sjeverne Koreje stranku. Otkad je došao na čelo HSS-a u ožujku prošle godine, Krešo Beljak trnje u oku mnogim članovima HSS-a. Iako je najavio osuvremenjivanje programa i povratak ugleda najstarijoj stranci u Hrvatskoj, više od njegovih ideja u javnosti su odjekivale svađe i one s političkim protivnicima, ali još više one s članovima vlastite stranke. Mnogi mu tad nisu mogli oprostiti ni zaokret koji je napravio u oči parlamentarnih izbora kad se udružio u takozvanu Narodnu koaliciju koju su činili SDP i partneri. Sada pak tvrde da Beljak na općinskim, gradskim i županijskim skupštinama selektivno poziva delegate, lažno ih predstavlja, krivotvori potpise i donosi odluke bez propisanog kvoruma. Mislim, imamo dokaze ljudi koji su bili na skupštini, koji su glasali, a nisu bili članovi skupštine, to je jedno, a na prošloj samoj skupštini imamo dokaz gdje je čovjek koji je bio bolestan, bio zaokružen da je prisutan gore i taj listić je presudio za jedan glas, da ne govorim sa ovim imenima, ne bih htio, presudio za jedan glas za jednog kandidata. Zbog svega navedenog, organizacije HSS-a u Dicmu, Klisu, Makarskoj, Milni, Podbablju, Selcima, Sinju, Solinu, Splitu i Vrgorcu s današnjim datumom prestaju postojati. I dok članovi većine raspuštenih organizacija HSS-a za sada ne otkrivaju svoje planove, bivši HSS Klis već je sad najavio samostalni izlazak na izbore kao nezavisna lista, dok su članovi nekadašnje solinske organizacije HSS-a, njih 10 od 25, odlučili stranačku iskaznicu HSS-a zamijeniti HDZ-ovom. Prije zadnjih 15-20 godina mi smo stalno u suradnji sa HDZ-om i mi smo desni centar. I sad kad ja više nisam u HSS-u, želim politički djelovati, idem u HDZ jer to je jedina stranka koja je meni bliska, koja je desni centar. Ja drugog puta nemam. I tako sam razgovarao sa kolegama iz HSS-a, nas 10 dogovorili se i odlučili da idemo u HDZ. Eto, to je to. Na preskonferenciji šefovi bivših organizacija HSS-a novinarima su pokazali SMS poruku predsjednika HSS-a Kreše Beljaka, u kojoj on piše Ivici Listeši, bivšem predsjedniku HSS-a Klis, kako im ne zamjera ništa, te kako smatra da je on pošten, možda i prepošten, pa da se u pokvarenoj političkoj igri ne snalazi dobro, te da je njemu kao saborskom zastupniku budućnost izvjesna. Unatoč raspuštanju i nestajanju s političke scene u cijeloj Splitsko-dalmatinskoj županiji, čelnici bivših organizacija HSS-a tvrde kako, iako jak, ovaj udar na HSS neće uništiti stranku, utemeljenu na izvornim idejama i vrijednostima braće Radić. Mladi ne mogu i ne znaju kako će planirati svoje priljeve sredstava. Ne zna se što je sa natječajima za stipendije učenika i studenata, a još manje sa projektima u sklopu natječaja za javne potrebe u kulturi. Odluku o privremenom financiranju grada Splita za prva tri mjeseca ove godine, Savez udruga okupljenu platformu Doma mladih, ne smatra socijalno osjetljivim niti društveno odgovornim. Nezadovoljni su odlukom o privremenom financiranju i o iznosima koji su rezervirani za određene projekte i aktivnosti. Smatramo potpuno neprimjerenim da se rezervira skoro 1 000 000 kuna za gradske vijećnike i političke stranke, 200 000 kuna za Trg Aje Bulata. Smatramo da Trg Aje Bulata može ostati u stanju kakvom je danas, ali je potpuno neprihvatljivo da je tipa skrb o beskućnicima svedena na 55 000 kuna, da udruge mladih imaju samo 20 000 kuna, da se ne zna šta je sa stipendijima za učenike, đake i studente, da se ne zna šta je sa javnim potrebama u kulturi i jednostavno se čitava komunikacija izostala. Ja sam tu u stvari da na neki način kažem kako su vijeća stavljena u nezavidni položaj, da u stvari sad raspolažu sa tim mizernim sredstvima od 10% inače sredstava koji sami po sebi nisu dostatni, a sad su svedeni na tu neku smiješnu razinu. Ali moj apel je u stvari da se uspostavi komunikacija između nezavisne scene i grada Splita, da se grad Split
na neki način ponaša kao neko kome je stalo do te nezavisne scene i da zajedno ovu krizu koja se desila i ova situacija izvanredna u kojoj se nalazimo, da se pronađu neka izvanredna rješenja, a ne na neki način da se gura kao sve po starome. O privremenom financiranju grada Splita iz platforme Doma mladih kažu kako se pričalo i znalo puno ranije, tako da je po njima gradska uprava potpuno nespremna dočekala privremeno financiranje. A zbog nedostatka komunikacije jedine kolateralne žrtve privremenog financiranja su, kažu, udruge i civilno društvo. Znači, na jednom trenu nije s nama koji smo korisnici i koji smo, ajmo reći, partneri grada, nijednom trenu nismo pozvani na neke sastanke, dogovore, okrugle stolove, tribine, da se jasno iskomunicira što to znači za rad svih nas, kako ćemo funkcionirati u ovoj situaciji. Jednostavno oni kao da su odlučili da ako oni ne moraju raditi, odnosno ako se oni pravdu da eto sad grad nema proračun, da mi svi isto tako možemo sad ne raditi do tipa srpnja, kad će nova gradska vlast donijeti novi gradski proračun i da ćemo mi sad svi jednostavno zatvoriti ključ i ne raditi ništa. Korisnici u kulturi grada Splita godinama relativno kasno dobivaju financijska sredstva od grada Splita, tako da su naviknuli na čekanje. No Alen Munitić, direktor festivala mediteranskog filma, istaknuo je kako mu je potpuno nejasno zašto grad Split ne može objaviti privremene liste financiranja. Sama činjenica da korisnici u kulturi znaju nekakvu informaciju o visini budžeta s kojim raspolažu, jako je važna u njihovom radu. Evo, konkretno u našem primjeru, mi 4 mjeseca prije početka festivala, znači, nemamo pojma koliko sredstava možemo očekivati od grada. Svjesni smo činjenice da je to privremeno financiranje i da proračun nije donesen, ali isto tako postaje način da se sjedne za stol i da se stvari dogovore, jer nemojmo se varati, proračun i budžet za nezavisnu kulturu je godinama isti. Znači, ne znam, konkretno u našem slučaju Vijeće za film godinama raspolaže s istim novcima, znači ne postoji nikakav razlog da projekti i ljudi koji su aplicirali ne znaju koliko su sredstava dobili, i to zapravo svima radi probleme, i nama većima i naravno i manjim korisnicima koji zapravo, ako imaju neka sredstva reda veličine 10-15 tisuća kuna, 20, ne mogu uopće započeti svoje projekte i jednostavno možda mogu razmišljati o tome da od njih odustanu. Na apel platforme Doma mladih priopćenjem se oglasio i gradonačelnik Ivo Baldasar, kazavši kako su potpisnici apela pogriješili adresu na koju su uputili apel. Trebali su ga poslati onima koji su samopouzdano i samodopadno govorili kako privremeno financiranje neće ometati funkcioniranje grada. Ispostavilo se da niti znaju, niti razumiju što je grad i kako grad funkcionira. Bilo im je bitno samo rušiti i pokušati poniziti. Stoji to između ostalog u priopćenju gradonačelnika Baldasara. Nekolicina mještana općine Hrvace protivi se izgradnji plinske elektrane. Žele zabraniti izgradnju plinske termoelektrane Peruća zbog njezina utjecaja na okoliš i prijetnje potpunom devastacijom Cetinske krajine i rijeke Cetine. Studija zaštite okoliša pokazala je da ima puno problema i da ekološki taj projekat nije prihvatljiv građanima općine Hrvace. Također ima odluka općinskog vijeća gdje se briše, znači, ta plinski kombi elektrana iz prostornog plana općine Hrvace. Već su poduzete određene akcije gdje firma Arheo iz Zagreba radi izmjene dopune prostornog plana gdje taj projekat ne bi bio u prostornom planu općine Hrvace. Samo općinsko vijeće, znači, donijelo odluku, kao što vam je poznato, i prikupljena peticija. Ima preko 150 stranica, znači, koje su vezano za studiju zaštite okoliša, koje daju negativne efekte što se tiče te plinske elektrane, tako da je sad takva situacija da ja vjerujem da ta studija zaštite okoliša neće, znači, dobiti prolaznu ocjenu i da taj će projekat biti obustavljen. Riječ je o projektu Vis Viva vrijednom oko 1 milijardu eura. U sklopu njega je predviđena izgradnja 4 elektroenergetskih objekata u Dalmatinskoj Zagori, plinske elektrane Peruće, koja će kombinirano proizvoditi električnu i toplinsku energiju, reverzibilne hidroelektrane Vrdovo, spojnog dalekovoda Hrvace-Konjsko i spojnog plinovoda Dugopolje-Peruća. Projekt Vis Viva jedan je od 2 strateška projekta na području Hrvatske, objavljen na europskom portalu projekta ulaganja. Pa ima tu niz projekata, znači imamo 400 kV dalekovod, imamo reverzibilnu elektranu,
Općinsko vijeće je podržalo taj projekat kao i sami građani općine Hrvace. Ja se nadam da će studija zaštite okoliša za reverzivnu elektranu dobiti zeleno svjetlo kako bi se nastavilo dalje sa projektiranjem. Dobro je poznato da bi tu veliki efekat imalo za općinski proračun ta reverzivna elektrana gdje bi prihodi bili godišnji na razini 20 milijuna kuna. 5-6 godina zaposlilo se tu skoro 5000 ljudi i mislim da bi to bio veliki interes općine Hrvace da se dogodi taj projekat. Saborski zastupnik Željko Glasnović jedan je od protivnika gradnje elektrane. Osobno je dao potporu svima koji su protiv ideje o gradnji plinske elektrane Peruča. Ocjenjuje da bi se njome sustavno uništavao hrvatski narod Cetinske krajine. Načelnik općine Hrvace Dinko Bošnjak smatra kako su se na ovom pitanju počeli skupljati predizborni politički poeni. Neki pojedinci žele kupljati jeftine političke poene. Mislim da smo mi legalna država i da se sve procedure mogu provesti sasvim legalno i uredno, a sigurno da ja kao načelnik općinskog vijeća koji tu smo 24 znači godine, da ćemo sve napraviti u interesu naših građana i da ništa nećemo napraviti na štetu, a sigurno da je kampanja po meni prerano krenula i mislim da ti koji misle da će tim znači napadanjima bez razloga, bez argumenata kupiti poene, mislim da se to neće dogoditi, da će građani prepoznati one koji su 24 godine radili u interesu svih građana općine Hrvatske. Projekt izgradnje elektrane istaknut je u prihvaćenom izvješću o provedbi plana ulaganja za Europu u Republici Hrvatskoj od 25. rujna 2015. do 31. srpnja 2016. na sjednici vlade krajem rujna. Plinska elektrana trebala bi se graditi na brdu Derven tik uz obalu Peručkog jezera. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. Zasjedali splitski gradski vijećnici. Glavne teme osnovna škola Žnjan Pazdigrad i Spaladium Arena. Ministar turizma Gari Cappelli u radnom posjetu u Imotskoj krajini. Sa Splitsko-dalmatinskom županijom potpisan ugovor vrijedan preko 300.000 kuna. HSS-ove organizacije Splita i okolice objavile da prestaju s radom. Toliko u ovo tjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!